Kod mnogih sustava odvodnje postoji rizik od začepljenja koje može uzrokovati velike štete na zemljištu, kod susjeda i na objektima. Uzrok problema kod takvih loših sustava leži zbog pomanjkanja mogućnosti pristupa radi kontrole, održavanja i čišćenja. To nije slučaj kod Revateka. Naš sustav Profi je najbolje rješenje jer aktivno štiti okolinu i objekte od mogućih štetnih posljedica uzrokovanih velikim količinama oborinskih voda. S gledišta funkcionalnosti i sigurnosti mi postavljamo nova mjerila. Sustav Profi uvijek se sastoji od baznog iglua sa revizijskim oknom za kontrolu, održavanje i čišćenje, te po potrebi dodatnog broja iglua za proširenje koji su sa odvodnim cijevima međusobno povezani. Kroz poklopac na oknu možemo jednostavno provjeriti napunjenost i funkcionalnost sustava. Eventualna nečistoća može ući isključivo u bazni iglu, koji se kroz revizijsko okno jednostavno čisti i ispire. Teške i plutajuće čestice zbog potopne cijevi ne mogu preći u dodatne iglue. Sustav Profi od Revateka je jedini sustav za odvodnju sa dodatnim nadzemnim kontrolnim pokazivačem, koji odmah pokazuje ako nešto nije u redu. Moguće začepljenje sustava signalizira se ako se nakon oborina zastavica ne podigne. To je jednostavan i siguran način kontrole. Naši sustavi imaju veliki stupanj sigurnosti sa priznatom Revatek kvalitetom. Dodatne informacije možete dobiti u tvrtki Larix, tvrtki s najboljim rješenjima, neposredno kod Revateka ili u poglavlju Dodaci.